Vijeće županijske poljoprivredne komore svojom posljednjom sjednicom želi ukazati na problem za koji uistinu nije ostalo još puno vremena. Zemljište koje nije upisano u ARKOD moguće je upisati do 15. lipnja. Za zemljište koje ostane neupisano nakon tog datuma neće se moći ostvarivati potpore. Koliko bi to mogao biti ozbiljan problem, svjedoče podaci da je od 105 tisuća hektara u Brodsko-posavskoj županiji u ARKOD upisano samo 65 tisuća. Ovi 40 tisuća hektara, daje Bože da što više općina, odnosno poljoprivrednika, upiše da bude u funkciji. Sredstva su znači za povećanje poticaja osigurane iz EU. Znači ja ovim putem pozivam sve poljoprivrednike koji koriste poljoprivredno zemljište, a da nije upisan da ga upišu. Druga tema bila je priprema za nadolazeću žetvu pšenice. U komori strahuju da bi se primjena kodeksa o otkupu žitarica i parametri koji su njime utvrđeni mogli loše odraziti na proizvođače. Pokazuju činjenice da bi moglo biti veliki problema u žetvi zato što taj kodeks i po njemu hrvatska pšenica ispada da je loše kvalitete i maltene niza kruh. I onda se uvozi jako puno te pšenice i bojimo se da će biti niska cijena i da neće otkupljivači na osnovu toga kodeksa otkupljivati tu našu pšenicu, što je žalosno i sramota. Znači, niko ne pita kakva je to pšenica iz uvoza, da li je GMO, koliko ima otrov u njoj, a naša zdrava pšenica koja vjerojatno ima niži postotak glutena, koja, znači, kruh nije 20 cm nego je 15 cm, bez obzira što je zdrav, teško možemo znači prodati pšenicu. Zato ju treba i ovoga ljeta pokušati prodati tamo gdje će se više cijeniti kvalitetna i zdrava pšenica. O prodaji izvan granica Hrvatske ipak nema previše prilike bez organiziranja i udruživanja. Imamo menadžera i mi skupljamo podatke, ali ja ovdje moram otvoreno reći da su sami poljoprivrednici nisu svjesni, znači i proizvođački organizacije i zadruga i na sve moguće načine mi moramo zajednički nastupati na tržištu jer to su sve pojedinačno jako male količine i mi tražimo načina da mi znači prvenstveno imamo zdravu hranu i tu možemo sigurno naći svoje mjesto na tržištu. Na koji način u komori su nedavno odgovore tražili i u Briselu gdje su u Europskom parlamentu i pred Europskim udruženjem poljoprivrednika Kopako Žeka predstavili hrvatsku proizvodnju ali i hrvatske probleme. Vrakić ističe da zanimanja za našu poljoprivredu i naše proizvode ima, ali toga moramo najprije sami postati svjesni.